nacionalnoj tiskovnoj konferenciji Kluba zastupnika HDZ-a HSLS-a. Kao što znate, sutra je 33. sjednica Gradske skupštine grada Zagreba. Na dnevnom redu su toliko važne točke o kojima će se odlučivati, o toliko bitnim stvarima, da dnevni red zapravo spomenut na ovoj tiskovnoj konferenciji niti nećemo. Osim da on postoji, da smo ga proučili i da imamo osjećaj da se sa ovakvim točkama samo bježi od onih pravih tema i od odgovornosti za vođenje grada Zagreba. Radi ozbiljnosti ovog trenutnog političkog trenutka, svi znate što se sada događa, dakle, u tijeku su pregovori o formiranju nove hrvatske vlade. Ja ću se danas samo osvrnuti na neke nove političke trendove koje su se pojavili u gradu Zagrebu, koje u gradu Zagrebu postoje već dulje vrijeme, a isplivali su uistinu na površinu na parlamentarnim izborima koji su bili, kao što znate, prošli tjedan. Naime, Zagrepčanke i Zagrepčani, građani grada Zagreba su do nedavno bili okarakterizirani kao birači koji prvenstveno preferiraju lijeve političke opcije. Međutim, ovi izbori su pokazali da to i nije baš tako, da se trendovi mijenjaju. Zašto se mijenjaju? Zato što jednostavno ljudi prepoznaju ono i što mi govorimo na razini lokalne politike, a pogotovo ono što se radi na razini nacionalne politike, što radi naše nacionalno vodstvo, što je do sada radila, a evo ja vam mogu reći i radit će u buduće HDZ-ova vlada Republike Hrvatske. Ljudi su prepoznali da im upravo mi jamčimo ono što im je najbitnije, a to je sigurnost, a to je stabilnost, a to su projekti koji njihov život čine ljepšima i koji njihov život olakšavaju.